Ova priča se odvija u planinama Sjeverne Amerike. Živio je čovjek po imenu Franz Smith, koji je vodio miran život u skladu s prirodom. Jednog dana, njegov se život drastično promijenio kada je orao iznenada odveo njegova unuka na obiteljskoj proslavi. Ovaj događaj šokirao je sve, a svi su željeli saznati zašto je orao to učinio. Franz Smith bio je čovjek koji je cijeli svoj život posvetio brizi za životinje i prirodu. Bio je čuvar prirode i uvijek je nastojao pomoći ozlijeđenim ili ugroženim bićima. Jednog dana otišao je u lov i naišao na ozlijeđenog orla sa oštećenim krilom. Franz je odlučio pomoći orlu i poveo ga kući kako bi ga izliječio. Franz je nekoliko sedmica brinuo o orlu, hraneći ga, dajući mu vodu i liječeći njegove rane. Orao ga je promatrao sa intenzivnim pogledom, a između njih je postojala posebna povezanost. Kada se orao oporavio i postao dovoljno velik za let, Franz ga je izneo van i pustio na slobodu. Znao je da je došlo vrijeme da oslobodi orla i dopusti mu da se vrati svojim kućama. Pogledavši Franca, orao je raširio krila i uzletio u zrak. Čovjek je promatrao dok orao nije postao mala točka na nebu. Međutim, priča se tu nije završila. Vraćajući se u planine, orao je nastavio obilaziti svog spasitelja i njegovu suprugu. Svako nekoliko dana sletio bi na obližnje stablo i promatrao ljude. Ponekad im se čak i pridružio. Veza između Franca i orla nikada nije nestala. U svojem prijateljstvu pronašli su razumijevanje koje je nadmašlo svaku riječ. Zahvaljujući svojoj brizi i dobroti, Franc je stekao prijatelja u orlu. Nekoliko godina poslije, Franc je dobio unuka. Njegovi roditelji su odlučili odvesti bebu u planine da upozna svoje bake i djedove. Pogledaj, Alberte, ovo su planine gdje je tvoj djed proživio cijeli svoj život, a jednog dana ćete ovdje naučiti sve. Franc je rekao dok je sjedio na verandi i držao svog unuka. U tom trenutku čula se poznata buka u zraku. Franc je podigao pogled i ugledao orla kako kruži iznad njih. A ovo, Alberte, je moj jako poseban prijatelj, rekao je Franc pokazujući na orla. On je također vezan uz ove planine. Orao je sletio i sjeo na granu, znatiželjno promatrajući novorođenče. Izgledalo je kao da ga pozdravlja. Te večeri obitelj Smith je priredila veliku feštu kako bi proslavila Albertov dolazak. Smijeh i radost ispunili su zrak dok su se svi okupili da proslave novog člana obitelji. Orao je sa svog stabla promatrao proslavu, nikada ne skrenuši pogled. Međutim, orao je počeo ponašati se neobično. Imao je neobične zvukove i mahao je krilima. Franz, koji je promatrao orla, osjećao je nelagodu jer mu je nešto bilo sumnjivo. I onda se dogodilo nešto nevjerovatno. Orao je iznenada sletio s grane, brzo prišao djetetu, zgrabio ga svojim kandžama i odletio s njim. Francovo srce stalo je kad je ugledao orla kako nosi njegovog unuka. Obitelj Smith jurnula je za orlom, vičući i mašući rukama, pokušavajući očajnički natjerati pticu da ispusti dijete. Franc je bio zbunjen i preplašen. Stvorenje koje je njegovao i smatrao ga prijateljem, oteo je njegovog unuka. Nije mogao shvatiti što se dogodilo. Kako je ptica koja je pokazala toliko zahvalnosti i prijateljstvo mogla učiniti ovako nešto? Strah za Albertom isprepleten je s osjećajem izdaje. Povjerovao je orlu, otvorio mu je svoj dom i srce, a sada se činilo da je sve to bilo uzalud. No duboko u njemu nije mogao povjerovati da bi životinja mogla ozlijediti. Nešto nije bilo u redu, a on to nije razumio. I tada se tlo zatreslo, dok je zastrašujući zvuk ispunjavao zrak, a planine iza Francove kuće počele su se rušiti. Ogromne stijene i zemlja srušile su se izravno na kuću obitelji Smith. Franc i njegova obitelj ostali su zakovani na mjestu, u užasu promatrajući kako im klizište uništava kuću. Kuća koja je bila dom generacijama Smithova srušila se u tren oka, ali tada se orao vratio s neba. Nježno se spustio i položio Alberta na tlo. Obitelj je odjednom pritrčala k njemu, grleći ga i plačući od olakšanja. Franc se okrenuo orlu, a oči su mu bile ispunjene čuđenjem i zahvalnošću. Znao si da će se ovo dogoditi i odveo si Alberta na sigurno mjesto. Ti si nas sve spasio, rekao je Franc.
Orao ga je jednostavno promatrao svojim zlatnim očima, koje su sjajile gotovo ljudskom inteligencijom. Tada, s jednim posljednjim povikom, uzletio je u nebo i nestao iz vidokruga. Otkako je taj dan nastupio, Franz i njegova obitelj nikada nisu zaboravili svoju zahvalnost orlu. Zaista jedna nevjerovatna priča. Ako vam se svidjela, ostavite like na video i prijavite se na kanal. Do narednog puta, sve najbolje.